Zdravo i dobrodošli u vaš omljeni podcast. Ja sam Neira. Hvala Neira što si me pozvala. Ja sam Asija. Asja uh, Asija je tu radi teme koja ja mislim Goruča trenutno na ovom Instagramu. Uh, ne mojom voljom da kažem, ali mislim da je mršanje zdrava ishrana nešto što je uh, zaista trenutno on, ljude najviše zanima koji me prate. Tako da sam ja odlučila da ću, vas, uh, da ću vam odgovoriti na vaša pitanja samo u nekom podcastu, ali želim da napravim jednu vertiru sa Asijom. A zašto je Asija tu danas? Ja sam uh, po zanimanju magistra farmacije, ali i nutricionizma. I osim toga vodim jedan profil uh, koji se zove Mrvice zdravlja, koji se nekako praktično bavi najviše ženskim zdravljem, ženskim hormonalnim zdravljem, a zašto to sam počela raditi? Opet iz svog nekog ličnog iskustva, jer i sama sam imala problema sa viškom kilograma i sa hormonalnim disbalansom i onda je nekako tako i nastao sa upisom ovog nutricionizma, a nastao je taj profil koji, evo, hvala Bogu, i raste nekako iz godine u godinu i zaista vidim potrebu da se o tome priča. Kao što si i ti pričala o tome, zašto je uopšte došlo do toga da si se upustila u ovu avanturu, uh, da kažemo, mršanja, ali ja ne volim nazvati to mršanje nego neko okretanja zdravom životu i zdravijim životnim. Tako, I ovdje stavljam životnim, naglasak na Strašno navika. bitno, strašno bitno. Jer bilo koja dijeta ima svoj uh, vremenski okvir. <laughs> I to je onako, uh, počnemo i mi možemo izdržati koliko god želimo i onda kad to završi, naš uh, mozak kaže, e, idem sad raditi sve ono što nisam radio dok sam bio na toj dijeti koja je trajala. I onda se vratimo svemu onome što smo radili prije toga i vratimo se u stvari na početak jer onda smo stalno u tom nekom začaranom krugu i nikako ne možemo izaći iz njega jer dok ne promijenimo navike od sad ja kažem pa zauvijek nemam time limita nego zauvijek stalno ćemo se vrtiti u istom krugu da ono što sam ja primijetila kada god sam stavljala pitalice svoje petkom, uvijek je uh, prvo pitanje a šta si izbacila, šta se zamijenila, šta nisi jela, uh, kako bez ovog, kako bez onog i uh, to je stvari, uh, sam shvatila koliko svi mi imamo totalno pogrešnu percepciju zdrave ishrane ja prva, ja sam krenula hiljat puta sa nekom zdravom iskrenom radi zdravlja, ne radi mršanja Damn. i uh, to je bilo radikalno izbaciš hljeb, izbaciš pastu sve zamijeniš ne znam nekim sjeminkama, hurmama, slatko i tako dalje i to je nešto što nikada nisam uspjela i uh, kad god dobijem pitanje što radiš kada se baš jedi je slatko. Ja kažem, jedim slatko. I mislim da je to ključ uh, u tome. Uh, u stvari, zašto s tim meni super sagovornik za današnju temu, je što se potkova na znanjem u stvari, ali, znati uh, nutricionizma, ali upravo što si rekla, što si ti sama prošla kroz to. Tako je. Uh, pa moj profil se zato i zove mrvice zdravlja. Jer mrvica po mrvica stvaramo neku zdravu životnu naviku. Kada mi odlučimo da pravimo neku promjenu, mi odjednom hoćemo sve i nema šanse da se to zadrži jer se umorimo od toga. Ali kada usvajamo jednu po jednu sitnicu, odnosno mrvicu, tu mrvicu zdravlja, onda će to imati neki dugotrajni efekat. I ti si rekla ne možemo sve izbaciti jer jednostavno, ja zato imam jedan hashtag na Instagramu hrane in. Hranu mi volimo, Hrana nije samo ta kalorija, nego je hrana i druženje i, i povezivanje s ljudima i emocija. Sad znam kad bi ti sve izbacila i recimo te, uh, zovu te neki prijatelji na roštilj i ti kažeš ja neću doći zato što ja ne jedem roštilj. Ali kako prilagoditi taj roštilj da on bude zdravija varijanta? Jer ako ne odeš, propustit ćeš apsolutno druženje i hoćeš se lošije osjećati jer što nisi otišla s njima. Možda ćeš opet napraviti neki loši izbor pa ćeš pojesti samo kući nešto a odeš na taj roštilj i kažeš sebi ok, ješću ali ću uz to dodati jako puno salate pa ću napraviti balans između toga i znači nisi ništa izbacila i zadržala si tu socijalnu komponentu uh, ovog jela jer mi smo jednostavno socijalna bića ne možemo to isključiti pogotovo sad kako kreću u praznici sve više i više će biti toga ali trebamo na, napravi, znati napraviti pravi balans tako da to je možda najbitnija stvar kad biramo da pametno biramo a to najčešće ljudi ne znaju. I onda im je lakše izbaciti sve i ići ono sve ili ništa, bolje ništa jer se ne znam kontrolsati. Evo recimo taj kolač, recimo rec, rekla si slatko. Moja preporuka za to bila ok, ako već želite, nemojte ga jesti kao užinu, kao izolovani obrok, nego ga pojedite na kraju jednog obroka, kao što je ručak najbolje, što jeste deser dolazi na kraju obroka. Uh, ali prije toga pojedite ono što će napuniti naš uh, želudac, naš, naša crijeva sa nekim dobrim stvarima da taj uh, efekat nije neće biti toliko štetan ko kad bismo ga pojeli uh, između nekih obroka. E to su te male sitnice koje ja svakodnevno komuniciram i pokušavam doći do ljudi da shvate da se uh, najveća uh, laži da zdrava ishrana nije ukusna toga se svi pribojavaju, ja mislim kako, da je to onako kako. kao, ako se sad odreknem, ješću samo salatu, odnosno kako kažu, ješću samo neku travu. A to nije istina. Zdrava ishrana je jako ukusna. Samo zna, treba znati kombinovati, treba se to malo posvijetiti. Treba vremena, time consuming je, najlakše je otići kupiti nešto, ali ako imamo u svom stanu, u svojoj kuhinji, frižideru, e, namirnice koje se lako mogu iskombinovati, začine, Evo, orašasti plodovi, sjemenke, supersalate neke, izvore proteina, neke ugljikohidrate koji nisu oni prosti nego složeni koji će nas duže držati sitima, ja garantujem za maksimalno 10 minuta da se može spremiti jedan vrlo ozbiljan, kvalitetan i zdrav, a ukusan obrok. Ja se slažem, apsolutno. Za, uh, upravo je to ono što je mene sada zadržalo, da kažem, na ovoj promjeni, što sam promijenila mm -hmm. u stvari svoje razmišljanje što nije bilo to kratkoročno. Jer kada se osvornim na svoje prije nekako pokušaje, ja sam u stvari uvijek zbog inzulinske rezistencije kretala, jer ja ovako doktor, doktor me napadne, <laughs> da mi lijekove i kaže moraš izbaciti sve. Ja sjećam se 16 godina, jedna poznata doktor mm -hmm. Tasarevska um, mi je rekla uh, ti sada si završila za sva vremena sa slatkim. I ja sam imala znači, 16 godina i sjećam se riječi rekla je baci sve sokove u, u kantu i završila s tim. Pritom ja nisam osoba koja ikad pila sokove, koja je mo, moja boljka je bila pasta uvijek uh, i, i, slatko, ali slatko samo isključiva čokolada, ne, ne kolač. Uh, ali ona mi je to tako rekla da sam ja rekla ja sam završila s ovim i od tada sam hiljadu puta krenula zbog zdravlja, svaki pokladim doktoru krenem zbog zdravlja, to traje sedam dana i kao posljedica toga što ne uspijem Ja ne nastavim ni piti lijekove Ne nastavim niće doktoru jednostavno ja, Kazniš sam sebe Ja nisam isključiva kao osoba I uh -huh. nisam mogla jednostavno da se pomirim s tim Probala sam i hrono i keto i, um, te, Onda sam shvatila da su to samo neke iskrene Koje nisu možda previše zdrave Onda sam krenula po ovim zdravim namirnicama um, Ali ja jednostavno nisam osoba Koja voli da jede sjeminke Koja voli da, da zamijeni uh, Da kažem konkretan obrok, obrok sa nečim, da, da. S nečim um, kao što su zlavi, zdravi slatki zdrave zamjene za stvari jednostavno meni te zdrave stvari nikada nisu pasale, okretala sam se tome da radije nije čijeste nego jeste te zdrave zamjene i to je naravno trajalo po tri dana. Tako je, ne možeš duže izdržati Upravo. prevelika restrikcija i mozak nam jednostavno kaže ja ne želim biti ovdje, nije mi lijepo Upravo. ali mi je super ovo što si rekla uh, dobila si terapiju i sad ono kao trebaš sve napraviti restrikcije Uh, jako ja bih hvaljala znam da će dosta djevojaka i žena koji imaju zurinsku rezistenciju ovo gledati, jer vidjela sam da je bilo dosta pitanja na tu temu. Uh, mi moramo shvatiti da terapija je samo pomoćno sredstvo. Uh, tableta neće riješiti problem ukoliko mi svoju ishranu i životni stil koji uključuje i treninge i to kad idemo na spavanje i to kako se osjećamo što mislimo neće dati rezultate ukoliko ne prati sve to. Uh, mi mislimo da je, ja sam farmaceut, u osnovi ja se zalažem za farmakoterapiju kad je opravdana, ali uh, to nisu čarobne pilule One neće dati nikakvo uh, rješenje ukoliko ovo sve drugo ovamo ne promijenimo. Ali ne možemo promijeniti tako kao ono, evo sad, ja, ti kad izađeš iz ove ordinacije, ti više nikad ne smiješ jesti ništa. Zato ja kad radim sa klijenticama, ja prvenstveno radim na edukaciji. Kako da tu pastu koju ti voliš... Uklopiš u svoj uh, de, dan, svoju sedmicu, da nisi je skroz isključila, ali da zaista ona za tvoje stanje bude prihvatljivija. I zaista postoje savjet. Znači, ćeš je sa izvorom vlakana, to nikakav nije problem dodati salatu jednu u sto. Tokom čitave godine imamo neku sezonsku salatu. Uh, Dodat ćeš i proteine neke u sto, pa će opet biti manji efekat. Uh, Otičeš ćeš prošetat 10 minuta nakon te paste. Bolje je jesti za ručak nego za večeru jer za večeru je nekako i ta inzulinska osjetljivost manja. Znači, može se ona i tekako uklopiti. Može se praviti uh, od nekih različitih vrsta brašna. Recimo, da nekad ne bude samo to bijelo, može biti kombinacija pa sa heljinim brašnom. Znači, toliko ima tih tips and tricks kako zadržati ono što volimo, ali moramo ipak neke restrikcije napraviti. Ne možemo sad reći ja ću nastaviti sve isto raditi i očekivati uh, čudotvornu djelotvornost tih tableta. Da, upravo, jako često dobivam pitanje, uh, čak i tvrdnje, ali da li bi, da li bi ti smršala i da, uh -huh. da, bez terapije, uh -huh. pošto ja, dobila sam terapiju da. metforminom. Uh, I onda ja s jednim razmišljam, ali ja sam tu terapiju već dosad bila sto puta i nikad nisam ja, smršala. Trenirala tako. sam, ja čitav život treniram, trenirala sam jako Uh, zahtjevno uh -huh. uh, i sa privatnim trenerom i samo sa teretan zaista zahtjevne treninge nikada nisam Tako smršala. Je. Ja sam na fakultetu trenirala šest puta sedmično nikada nisam smršala. Sada sam smršala u periodu kada nisam trenirala. Sada kada treniram... Uh, Mislim, i dalje ja mršam, ali uh, i pijem lijekove mm -hmm, i treniram. Tako je, zakružila upravo, upravo, ali uh, mršam sporije nego prije zato što jednostavno posljednja tri mjeseca možda nisam imala vremena da se prilagođavam skroz ishrani kako sam prije, ali i dalje sam zadržala navike da i dalje većinski zdrav, jedem zdravo. Tako. Jednostavno imala sam neka putovanja Imala sam um, svadbu Imala sam djevojačku I to nisu bile prilike kada sam ja htjela da kažem ne I nema ni potrebe Da idite u McDonald's ili idete uh -huh. na picu, Ja ću sjed kući je, Tako je Ali onda sam se vratila kući i nastavila isto I to mi je dokazalo da smo zaista promijenili naše navike Moj muž svaki put Kada smo u kupovini kaže Ja ne mogu da vjerujem šta nam se desilo sinoć smo bili u kupovini I mi uopće ne ulazimo više u rafe gdje su slatkiši Tako je. gdje je šećer gdje su sokovi jednostavno to nisu stvari koje se konzumiraju kupila sam uh, čokoladnog deda mraza jednom ove godine zato što je to nešto što volim ali pojela sam ga i pomisla to je to ono, zadovoljila sam neku želju ne. svoju psihičku ne, ne fiziološku jer više nemam fiziološku želju za slatkim ali mislim da je psihička poprilično bitna želja također da se zadovolji ali jednostavno mi sada kada idemo u kupovinu, to su voće, povrće, meso i osnovne životne namirnice. Mi ne ulazimo više ni među paste, ne ulazimo ni, ni među slatko i mislim da je to ono što je bilo ključno. Ali upravo to što su ljudi tvrdili kao to je zbog lijekova uh, i u zadnja tri mjeseca, znači ja sam od, mart, od aprila do septembra smršala 10 kila i od septembra do decembra 3 kile. Što nekom bi možda jel, malo bilo da motiviš uče, meni je ono, ti bar u jednom roku ne, ne žuriš. Nikad. A ima, vidiš ovo, to, život, to, je 13 kilograma, jel tako? Da. Sad zamisli da nisi to uradila, ti bi imala 13 kilograma više. Upravo. Ja ne volim pričati to što je o kilogramima, ali, također, ali ono također. čisto kvantifikacije ali često pitaju svi. Ja sam vrlo slično tako bila, ja sam isto bila na metforminu i ono, pila sam, a vidi, ja znači imam background, uh, farmaceut sam, nutricionista sam, uh, pi, znači već sam tad u tom trenutku bila nutricionista, pije metformin i ništa se ne dešava. I onda ja sam shvatila, ne mogu ja natrenirati koliko u jednom obroku mogu unijeti kalorija. I to ljudi ne razumiju da, a, misle, ako treniraju, mislim, ja sam istočala pol maraton. Što misliš koliko za ta dva sata, dva sata trčanja, 21 km, ja sam dva sata trčala, što misliš koliko se kalorija podruši? Možda jedan obrok. Tako je. Mislim, jedan ozbiljniji obrok, to je nekih hiljadu i pol kalorija. Taj, to je, to je, jedan obruk, to je hiljadu to, i pol kalorija. To je jedan obrok, to jedan obrok, jedan tako Big je, Mac tako meni. Je, sa, da, tako je. Eto, nećemo sad ono govoriti da bi to trebalo da se nadoknadi na taj način, ali to jeste zaista kvantifikacija broja kalorija koje se ne, mogu unijeti u jednom obroku. I onda sam shvatila, to je nekako krenulo sa koronom, da sam shvatila pa daj da napravim projekat ja. Znači, to je projekat i sad ću ići na spavanje na vrijeme, sino što sam pročitala kao danas je odlazak na vrijeme u krevet, što je prilike neki između 10 i 11 sati na privilegija i kao ono trebate sebe čestitati na tome i više nije interesantno kao ono derničiti do ujutru, sve ima svoje faze naravno, ali to je jednostavno nešto što jako lijepo možemo učiniti za sebe. I onda ja uvijek klienticama kažemo, evo sada imamo projekat ja i stavi sebe u to centralno mjesto i da vidim šta sve ja mogu učiniti da se približim toj zdravijoj verziji sebe. Izbacimo izgled tu, ok, to jeste uh, bonus i mi žene to volimo, moramo priznati da se ljepše osjećamo kad možemo kupiti bilo šta što želimo. Ima danas sve se može kupiti, ali kad ono, pomisliš, evo ima ovo, ali nema u moje veličini. E sad ima sve u mojoj veličini, ali prvenstveno kako se ja osjećam. I ja evo danas uopšte ne pijem taj metformin koji može i treba i ne treba prvo, ne može se uvesti na svoju ruku jer je to lijek koji propisuju ljekari, ne treba ga ni izbjegavati na početku uh, ovog projekta ja, jer zaista može povećati osjetljivost na inzulin. Ali uz čitavu ovu promjenu prehrambenih navika. I to može biti jedna odskočna daska. I super mi je što si rekla, ti više nemaš te cravingse, nemaš tu iznenadnu, nenormalnu želju za slatkišima. Zašto? jer se tvoj inzulin stabilizirao uz pomoć terapije i uz pomoć tih prehrambenih navika. Ja sam pratila da ti su u stvari rekla da imaš dva obroka. To je jako bitno da, da ono spomenemo. Uh, evo sad kad bismo ono, postavili pidalicu i rekli ljudima koliko obroka imate dnevno. I on bi rekli možda dva ili tri, četiri maksimalno. Međutim, to nije istina. Obrok je i kafa s mlijekom. Obrok je i jabuka. Obrok je i par badima. Obrok je i zalogaj koji neki pojedemo usput, a nismo kupamo, svjesni da. toga, tako je. I mi konstantno nadražujemo svoje tijelo da luči inzulin. I šta mi u stvari radimo? Mi smo u stalnom roller, kosteru, ide glukoza gore, luči se inzulin, glukoza padne i onda mi opet pojedemo nešto novo. Zato su jako bitni ti periodi bez jela. Znači da zaista imamo periode kad ne jedemo, i periode kad jedemo i onda se počinje uspostavljati taj osjećaj gladi i sitosti u našem organizmu inače ako, ne, ako nemamo obroke ako nismo obročeni što mislim da je najveći problem svih ljudi mi smo stalno gladni jer stalno nadražujemo taj inzulin u našem organizmu I ja sam to uvijek kažem sigurna da mogu svi izdržati 4 do 6 sati bez obroka između obroka ako taj obrok koji su prethodno pojeli ima smisla. Ako su gladni nakon dva sata ili nije bilo dovoljno količinski, ali najčešće nije bilo dobro složeno. Jer ako smo mi gladni za dva sata, to je ono, nemoguće. Jednostavno nemoguće i trebamo naučiti da ne jedemo između. Rijetki su ljudi kojima je to potrebno. To je recimo ljudi koji imaju problem sa crijevima. Oni moraju jesti male obroke ali svi mi ostali apsolutno možemo dva do tri, recimo ja sam na tri obroka, rijetko uzmem nekad užinu između ručka i večere. E, ako treniram, pa mi je večera nakon treninga, pa mi je onda to velika pauza između ručka i večere. Znam uzeti tu neku užinu koja je e, obično neka vočka, ali usto dodam neke bademe, da mi onako malo nekako obavije tu vočku, da nije samo e, izvor ugljikohidrata, nego da imamo tu i masti i proteina. Da, baš to što se tiče izgleda što se spomenula. Um, nekako vidim da se najviše ljudi fokusiraju kod mršanja zdrave ishrane. Sve to dugoročno. Meni uh, kad neko pita na kojoj si dijeti bila, um. meni se digne kosa na glavi. Um, I ja i sve te svoje prijehodne neke pokušaje zdrave ishrane, ja nikada nisam uh, krenula na zdravu ishranu da bi smršala. Meni to nikada nije bio cilj, ni, ni ovaj put mi nije bio cilj, nego kada se već desilo, onda mi se osladilo, onda kasnije mi je postalo zanimljivo. Mm -hmm. Prvi pet kila ja to nisam iskontala da se dešava. Stvarno, dok mi ljudi nisu krenuli uh, spominjati, onda kad sam se ja krenula vagat, vidi ovdje se nešto dešava. Um, ali uh, zaista se toliki nekako naglasak stavlja na izgled, jer ja i prije, kad sam imala 13 kila više, sam, opet, kažem, uvijek bila zadovoljna s sobom i svojim izgledom jer nisam stavljala svoju vrijednost na izgled, uh -huh. ali meni su joj ljudi govorili, trebaš smršati, hoćeš da smršati i tako dalje. Sad kad sam smršala, opet je, kako si smršala? Na koje zdi je nekako? Toliko se stavlja uh, naglaska na to, a ja uvijek vraćam priču na ali meni su sada nalazi dobri Tako je ja sam znači sada uh, uh, moj nalaz nikada nije bilo ja se ne sjećam svom životu mm -hmm. kada su meni bili dobri nalazi zato što sam se 12 godina prošla kroz kemoterapiju koja je naravno sve to poremetila ne kažem da je samo to ja sam zaista malo loše prehrambene navke to dok sam se liječila mama me držala pod kontrolom mm -hmm. pravila mi zdravu hranu ali čim ti kreneš u srednju školu imaš jel neki džeparac sjedeš ja sam svaki dan jela picu i pitu za, ruča, za, za užinu. jer šta ćeš ti jesti drugo u srednjoj školi nemaš i da okay. hoćeš nemaš ali i da po, je postala nešto zdravo ja to ne bijela jer jednostavno tada nisam bila ja spremna da se promijenim na fakultetu isto poslije fakulteta isto meni jednostavno bilo bitnije da jedem što volim nego da budem zdrava. I moji nalazi nikada nisu bili dobri. Do, uh, znači, u martu sam odšla na sistematski, nalazi smo mi bili katastrofalni. Doktor je rekao, ovo alarmantno stanje. Ja pogledam, nalaz mi bolji nego prošli put. A reku, šta, šta, se dešava? Ali sam skontala, ja se približavam 30. Je. I 20. Im je lako ne biti zdrav. Ali hajde ti u 30. im ne budi zdrav. Uh, I zato sam u stvari krenula. Prvo sam rekla izbaciti se slatko. Ja sam u aprilu rekla, ja nikada neću pastu izbaciti. Uh, ok slatko mogu smanjiti ali pastu to nikad neću znači meni dan danas to spominju ona, i na poslu i koči kako sam rekla nikad to neću spasit nakon toga više nikad nisam rekla ništa ni za šta nikada uh, i onda sam polako nekako krenula u taj proces i shvatila da se meni tu više ne jede Bravo. Ja, i uživaš sad ovim novim jelima opravo. otkrila si neka nova jela. ali ja opet jedem ljudi misle da ja sada jedem salate i sjemenke je. ja moj obrok se sastoji od mesa plus priloga i to okay. je količinski puno. Ja prije uh, nisam mogla da se najdem od brokula i mesa. Zato što stavim tri brokule mm -hmm. i stavim kilu riže i logično mm -hmm. da se onda ne mogu najesti od brokula. Ja sam onda došla i iskuhala čitavu kesu brokula, onih zamrznuti, i pojela čitavu kesu, jedan telečiji kotlet. Ja se tako najela da ja više nisam baš razmišljala prije da jedem, svakako trudim se da legnem između 11 i 12. što, što isto ljudima čudno je, govori ja isto baba neka ideš. I isto tako Ali ja kažem ali nije normalno legati u dva tako je. To nije normalno. I, ali nekako se predstavlja kao da je, jeste zdravo i rano legati nije normalno. Da, zato u našem što ono društvi. kao te isključuje iz raznih stvari i ma znaš šta, ne treba se nikom pravdati za to što radiš. ja kažem, onome koje me je stalo do tebe, razumijet će tvoje promjene i poštovat će ih. Recimo, kad te ugošćuju, pobrinit će se da imaju na stolu meso i prilog koji ti voliš. To nekako bi trebalo da bude ok, pogotovo zato što ti to radiš ne iz nekog hira, nego iz zdravstvenih razloga. Jer moramo shvatiti da inzulinska rezistencija prvi korak ka dijabetesu tip 2. I dijabetes tip 2 je direktna posljedica našeg stila života. I Absolutno. to je, mislim to je danas strašno nedavno je bio jedan forum onaj nutricionizam i dijabetes. Uh, koliko se u stvari troši na liječenje dijabetesa, a koliko se nikoliko troši na prevenciju i edukaciju. I ja sam nedavno imala jednu klijenticu koja je relativno mlada, koja ima dijabetes jetru i hipertenziju što su staračke bolesti. Moramo Moramo to, to priznati. To što je je jer ja sam imala uh, insulinsku restenciju prije nego što sada svi imaju insulinsku restenciju. Ali tada kada sam ja dobila diagnozu sa 14 godina, ja sam prvi put čula za znam koliko je strašno sa 14 godina takva A, diagnoza. Meni nije bilo, jer sam ja takva kao osoba, mm -hmm. ali uh, meni se često su se javile djevojke koje budu u šoku, budu uh, baš im to bude big deal, i uh, da sam shvatila kroz te poruke da to stvarno jeste malo ozbiljnije nego što sam ga ja shvatila. Meni je to bilo nešto da opću popuću tabletu tako dalje. Ali sada šta je meni trznulo u stvari na tom zadnjem pregledu je što sam ja bila na ivici diabetesa, što je meni šećer bio 13. Što da, je to, bilo... je već, to je već ozbiljna stvar, to je već prije, pred diabetes. Da, o, do toga je došlo da meni doktor rekao ovo je ono kao može biti i diabetes. Uh -huh. I kada meni je to u stvari najviše je trznalo, a, a, a pila si terapiju, nisam tako? Nisam tada ništa. Aha. Znači, ja sam tu došla na redovni Znači, odustala sa, samostalno? Da, ja godinama ili... mm -hmm, nisam. Okay. Znači, ja tu i kada sam pila, kratko sam pila, nisam dobro podnosila. Nije mi se niko posvetio dovoljno da mi nađe terapiju koja mi odgovara, mm -hmm. a ni ja se sama sebi nisam posvetila, jer jednostavno sve drugom je bilo bitnije. Uh, međutim, uh, ja, kao, kao što sam rekla, već vani godine, ima masnu jetru, trigliceridi, transaminaze, tr trigliceridi, holesterol su mi bili po 5-6 puta povećani. Jer je to sve jedan krug. Znaš, upravo. inzulinska nije samo izolovana, ona je, to ona je metabolički je, no, problem, upravo. tako je. I ja kad kažem, ono, ili imate masnu jetru i stradili abdom, uh, ultrazvuk abdomena, obično kažu, ma da, da, ima malo masnu jetru. Malo masna jetra nije malo masna jetra. To je opet prvi korak kad ciruzi jetre. Mislim, ok, taj proces traje dugo, hvala Bogu da je tako. I u tom trenutku je reversibilan inzulin inzulinska rezistencija i masna jetra su stepen bolesti gdje još možemo jako puno uraditi da vratimo u početno stanje. Upravo. I um, ja sam svojeg vodila tim, meni je to genetski, mama mi ima inzulinsku, tata mi ima u šećer, svi ima je masnu jetru. onda kad, sad kad stanim i vratim se, to nije genetski, to je do stila života jer sam ja naslijedila taj stil života. Je. Uh, a oni dolaze iz vremena bez gdje nije bilo nikakve svijesti o hrani da, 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 gdje se jelo sve i svašta i gdje se smatralo da su neke stvari zdrave a nisu zdrave. Ja vidim moju mamu sada koja se sada edukuje sada I s neke tobom stvari mijenja vjerojatno. I mijenja mijenja svoje navike koliko je li poboljšavaju te jednostavno nalaz. Tako. Ali ja sjećam tih nalaza, otišla sam u martu, znači na taj sistematski uh, izvedla sve nalaze i rekla, hajde sada da probamo i odšla, našla sam dokt neku doktorcu ne sjećam se ni kako sam je našla mislim da sam čak pitala na mm -hmm. za preporuke Otišla sam, ona mi je dala lijekove, ja sam za mjesec dana očela da izadim krv. Kada sam otvorila nalaze, ja sam mislila da su mi poslali tuđe nalaze. Meni je sve bilo ili na granci ili u normali, što se nikada... A vidi, mjesec dana mjesec samo. Mjesec dana samo. Da ja nisam radila nikakve drastične razke. Tada ja još nisam izbacila pastu, samo sam izbacila šećer, počela da pijem terapiju i da radim intermittent fasting, odnosno da pratim kalorijski okay, unos. Uh, izračunala sam sebi koliko, koliko trebam da da bilo u kalorijskom deficitu i to je jedino što sam ja uradila za mjesec dana znači 14 godina nešto nisam mm -hmm. uspjela da uradim i to mi je bila najveća motivacija kad me pitaju šta je ni jedna kila ni jedne farmerke ništa nije što su, što su mi ti nalazi uradili sad za, um, i dalje to je bilo nešto malo povišeno šećer mi je tu još malo bio povišen uh, sada kroz pola godine ja sam neki dan radila. Uh, radila sam svaki mm -hmm. mjesec, uh, svaka tri mjeseca uh, znači sad su mi bili treći nalazi uh, ja sam otvorila i prvo što gledam ono što šta je high, šta je low. Prvo to, vidim nisu mi značili šta je high, šta je low. Ja moram ići po referentnim vrijednostima e, da. i vidjela sam da mi je sve u normalno. Prvi put u životu, znači za šest mjeseci sam uradila ono što nisam mogla za 14 godina, Sjajno. ne zbog lijekova, ne zbog treninga, nego samo iz kojih ishrane. I to mi je bila najveća lekcija jer sve sam prije probala, lijekove i treninga, samo nisam nikada ishranu probala. Uh, I opet ja kažem, ja sve jedem, ali... Sada mi više nije uh, norma da jedem pastu svaki dan. Ja sam jela pastu za dorčak, ručak i večeru. Mm -hmm. Nije norma da jedem tri obroka. I Tibor često kaže mm -hmm. ja ne mogu da vjerujem da smo mi odgajani kako je Tako dorčak najzdraviji. Ja recimo ne mogu bez dorčka, ali apsolutno ja poštujem da neko može Dobar. bez. I uh, Dvije stvari su mi pravo bitne što si rekla. Uh, kad ide sad u kupovinu, ne zalazite uopšte među te police koje ste prije. Ja, nažalost, imam jednu ružnu naviku da posmatram što ljudi stavljaju na, ja isto, ja isto. na onu uh, na traku kad uh, prazni svoje korpe. I najtužnije mi bude kad vidim mlade roditelje sa malom djecom i sastav njihovih korpi. E šta onda poručujemo toj djeci što si ti rekla? Tako si jednostavno naučena. Ok, imamo mi genetiku ali imamo epigenetiku, znači da li će doći do izražaja ti naši geni zavisi isključivo od našeg stila života i naše ishrane i fizičke aktivnosti i sna. Znači ako mi uh, od početka malo djecu učimo da je uh, sasvim ok da se živi na uh, grickalicama, sokovima, industrijskim uh, misnim prerađevinama, to je začetak, bolesti. Začetak tog da sutra kad dođe ta djevojčica u, u, u adolescentne godine da ima problem sa hormonima. I onda kad dođe u reproduktivnu dob, da nema apsolutno ovulacije. Jer taj inzulin koji nam stalno je nadražen i uh, hronično visok ometa normalnu ovulaciju. Mi danas vidimo i svjedoci smo da toliko ima problema, parovi koji imaju problema sa plodnošću. A kada bi se malo ušlo dublje i malo poradilo na tim prehrambenim navikama, Vidjelo bi se da bi se mnogi IVF postupci mogli izvjeći kada bi se, evo ti si rekla mjesec dana, ti je već bilo dovoljno da vidiš napredak. Za šest mjeseci da je toliko došlo do napredka. Sad kako se čudo može desiti kad malo poradimo na tome. Da, slažem se da se može desiti čudo sa zdravljem i tako dalje, ali bilo je jedno pitanje da li se ja bolje osjećam uh -huh. uh, i meni je bilo zanimljivo... Svi ima imaju ta neka očekivanja, kad smršaš ti se bolje osjećat, bolje će se gledati, tako dalje. Ali ja se uopšte osjećam bolje. Što ja sam, stvar, moj najveći problem s enzulinskom je bilo što sam se ja uvijek dobro osjećala, mm -hmm. što nisam imala razlog. Ja se sada ne osjećam bolje. Čak šta više ja sada imam nekako više, ne mogu reći uh, problema što tiče energije i tako dalje, ali sada kada, dok se ciklus reguliše, dok, mm -hmm. uh, dok sam se preuklenali, meni je stalno bilo muka, meni je stalno da, bilo mislim, metformin loše. može izazvati zaista onaj Sa, ja nisam nikad imala problem, ali on može biti jako nezgodan za, za to, stomak, meni... za želda, za crijeva, mnogi imaju proljeve i to može biti zaista opterečujuće, jer jednostavno remeti kvalitet života ali, onaj, ali mogu uh, inzulinska može stvarati jako velike probleme sa slažem sa I mnogi slažem da. Se uh, sa mnogim sa manjkom energije, sa pospanošću, sa uh, jednostavno padom energije nakon obroka i čak se javlja onaj brain fog. znači ljudi ne mogu da se koncentrišu zbog tih skokova. Mislim uh, danas se uh, Alzheimerova bolest, znači demencija, zove diabetes tip 3. Zato što je toliko u uskoj vezi sa uh, količinom odnosno nivom šećera u krvi. I kad se to stabilizira, zaista se nekako ono mozak, ne znam, razbistri. Bolje, bolje bude i pamćenje i koncentracija, to je jako bitno. Mislim, ako radi se neki posao koji je odgovoran, gdje ti moraš imati super koncentraciju i sposobnost izrašavanja zadataka, ako se tebi spava na posao, ako bi najradije prilegao na neki kauč, to može biti jako loš, loš utjecaj na produktivnost. Da, ja ću ovo mi više pričati kad mm -hmm. budem odgovarala važi, na pitanje, važi. Da, ali mi je veoma bitno i to da... Uh, ljudi smatraju da će neko čudo da će im se život promijeniti kada promijeni sada prehrambeni navike, ži, kada smršaju, da će im život biti bolji. I to je u samo nešto što sam tijela da Naravno. naglasim da neće. Ja ne pijem kafu, nikada nisam popila šoljicu kafe i uspjevala sam da preživim svaki dan bez mm -hmm. da spavam, moram spavati 7-8 sati, sati dnevno, moram da spavam, ali preživim dan. I sada isto, još da kažem da uh, mi je to bilo Uh, ja nisam malo tako očekivanja, ali vidim po pitanjima da ljudi očekuju mm -hmm, da. da. će se nešto daleko bolje osjećati. Ali samo to što ja znam da bolje jedim što znam, tako. da su mi bolji nalazi, ja se, a, a da se ne lažemo sada što mogu da nađem puno više odjeće. Izbor, izbor. Uh, izbor, da, izborda, to su stvarno stvari koje Praktične. Praktično. <laughs> tako? Ja sam uvijek ovaj govorila, ja sam mogu lijepo obuć kako god okreneš, ali će mi biti lakše tako ako ih ne smršam. I zaista je lakše. Ne moram obić deset prodavnica da bi našla farmerke. Ja sam u život svojom probala sto pari farmerki, najmanje. Sada prvi uhum. koji probam, ono, okej okay su mi. E, e, I to isto što si rekla e, u prodavnicama, za, ja, ja sam uvijek voljela da gledam. Ja sam nekad davno vidjela kao post, ali gledate ljudima, ja sam uvijek gledala. Meni je to da. zanimljivo Um, isto koš što me zanimljivo je kako su drugi uredili kuću i, i, kako drugi žive, jednostavno to su neke stvari koje me ono, zanimaju tuđi, da kažem, lifestyle. Da. Ali baš primjećujem često, pogotovo ljudi sa djecom, koliko kupuju slavkiša, grickalica lica i tako dalje. Često i viđam djecu koje, vani koje jedu neke grickalice koje ja ne bih u sebe sada mm -hmm. nikada unijela. Um, ali mislim da je to posljedica i našeg odgoja Na i da je to sigurno i posljedica zašto imamo veliko enzolinske restencije. Svako drugo pitanje enzolinske tako restencije. Je, tako je, tako je. To kažu svi zbog brzog načina života. Ima i to, ima i stres, ima i brzi ima. način života, ali mislim da mi kao generacija smo... Um, prije svega posljedatna generacija, mm -hmm. kada nije bilo ni svijesti, ali ni mogućnosti. Da I se da smo zalo. čekali u stvar da jedemo nešto slatkiša. smo bili toga. I... I to Tibor često kaže, kako smo odgajani, kako su naši roditelji u stvari imali skroz neke druge stavove, jer tada su u svijetu stavove bili drugačiji, znači nije lično do naših roditelja, nego jednostavno nije bilo neke svijesti, isto ko što se 80-im -90 i 90-im pušilo Tako i nije je. se smatralo da to nije Mogu zdravo. Mogu se u avionu pušiti bez problema. Svi su pušili, svi su pušili <laughs> ali ka što kaže Tibor, kaže ja sam odgojen da moram jesti tri obraka odgojen sam da se jede slatko nakon obroka. Znači, to je, to je navika. Uh, on je čak i sokove, on nije mogao da ruča do, do nedavno ako ne pije Coca-Cola. Sada više nije tako i ne znam nija što se desilo. Meni je stvar najveća enigma kako se ovo desilo, bez da smo mi htjeli, bez da smo mi pokušavali. Ali tako da nije ništa bilo, nije vam to bilo prenaporno? Absolutno. Tako? Mi nismo ovo planirali. Meni da je bilo naporno, ja ne bi Pa svi, zato je, ja, ja sam, ti si rekla, bila sam na dijetama, ja sam bila na svakoj dijeti koja postoji naranđa dijeta, to je ona bolnička dijeta gdje se jede samo naranđa, dvopek i faširano meso. Bila sam na UN dijeti, bila sam na ma, kupus dijeti. Sve sam probala, ali to prvo je prenaporno. I nije održivo. Nije održivo. Ja ću sutra otići na večeru poslovnu, privatnu, nije bitno šta. Nosit ću sa sobom šerpu te kupus supe. Jednostavno, trebamo znati praviti bolje izbore gdje god da se nađemo u gostima vani naručujemo znam da je veliki izazov ljudima koji rade i koji moraju uh, obroke na poslu naručivati ja sam sigurna da se u bilo kojem objektu može napraviti bolji izbor u svakom objektu imamo meso koje jede meso svakom jel tako može se reći neću u sosu, hoću samo re, ono na, na, na roštilju Uvijek ima neki super prilog, super neka salata, jogurt, znači uvijek možemo napraviti taj, taj obrok. Evo i ti si rekla, meso plus prilog. Je li to neka restrikcija? Je li to ono kao ptičija hrana? Nije apsolutno, to je super, super obrok. Mene je stalno to ono, kako, šta, šta si uradila, šta si promijenila ništa. Ja jedem sarmu, jedem kako grah, je? jedem mes, znači ja jedem onu tradicionalnu našu kuhinju koju i vi jedete... Samo neću staviti litru ulja u grah, nikad je nisam ni stavljala. Neću uh, ulje deep fryat, uh, ulje je. Mjese et, et, deep to je, to je prva, prva stepenca. Upravo. I u stvari što je uh, meni je najviše osvijestilo kada sam krenula da brojim kalorije, um, što mi uvijek ne želim da preporučujem, zato što mislim da se može upasti. Ne, može se optereć, uh, Može se ali mislim da je bitno da bi postao svjestan stvari. Uh, nisam bila svjesna da je jedan čokoladni mraz 600 kalorija mm -hmm. Što mu je moj čitav obrok Tako je. Nisam bila svjesna da uh, ulje Kada pravite lupam prženice <laughs> uh, da, da je to hiljadu kalorija Tako je. Uh, Nisam bila svjesna da tanji riže Koje ja pojedem Uh, ima puno više kalorija nego veliki komad mesa koji pojedem i čitava ne samo časa to, salati. nego će ta riža imati drugačiji efekt na metaboličkom nivou za tebe koju ja imaš inzulinsku rezistenciju okay. pa će ta riža ne samo pridonijeti kalorijskoj vrijednosti koju si unijela nego ćeš za dva sata morati ponovo nešto pojesti jer je ta riža podigla inzulin pa ga ponovo spustila pa si ti gladna a ako uzmeš taj komad mesa čak i možeš rižu dodati znači ja uvijek govorim zamislimo tanjir kao jedan krug podijelimo uh, na pola. Pola treba da bude uh, povrće koje nije visoko ugljikohidratno. Znači to može biti salat ili bilo koje drugo povrće koje su tikvice, ne znam, paprika, patliđani, sve se šta god zamislimo. Moje Brokula, karfiol. <laughs> Pire od graška. Znači onaj ti moramo ono probati sam, <laughs> pogotovo što još voli mi tartufe i nisam nikad pravila to, baš oh. mi je ono inspiracija da prvo i super izgleda, mislim, zeleno je. Mi jedemo i očima i to moramo biti mm. svjesni. I uh, drugu polovinu tanjira Uh, treba da opet podijelimo i praktično na tu polovinu, odnosno ukupno četvrtinu tanjira, stavimo izvor ugljikohidrata. Znači, tu može biti ta riža i uh, na jednu četvrtinu ide izvor uh, proteina, bez obzira šta je to, je li to meso ili biljni izvor. Ovdje ne govorimo o tome, o, o izvorima kako ko, da se hrani. Znači, apsolutno može i vegetarijanac i vegan isto ovo da poštuje, ali je bitno da imamo izvor proteina. A kako izgleda naš klasični tanjir, ja to uvijek volim da kažem pola nema nikako. Tri u Tako. Mali vjerojatno ni to, nego je pola tanjira uh, riža ili krompir, a pola tanjira meso. I okay. jednostavno to nije dobra kombinacija, to je previše ugljikohidrata, nemamo vlakana. Ok, ima, možda imamo i previše proteina, previše mesa, jer uh, za žene recimo nije zdravo ni previše i oslanjati se na te uh, životinske izvore proteina. Naravno, treba, je, treba da su prisutni, ali ako imamo višak estrogena, onda je poželjno da ubacimo i biljne izvore proteina, jer i njih ima, mislim, ono gljive, slanutak, grah, helda, Sve su to neki izvori proteina koji isto mogu zadovoljiti tu našu potrebu, a da nisu stalno meso. A i meso treba mijenjati. I riba. Mislim, ja mislim da stvarno premalo pre jedemo ribe apsolutno ja još ne volim ribu a Tibor, na primjer voli ribu i baš uživa u ribi i mm. njemu je to omiljeno jelo i mislim mi često je pravimo dva različita ono, obroka sebi ali e, zaista to, što kažeš e, ti omjeri apsolutno je prije bilo različite, ja sam sada samo promijenila omjere. A Tako ja je, jedem, Da, jedem apsolutno isto što jedu i ljudi koji me pitaju. Tako isto je. pojedem tanjir graha, udrobim hljeba, sam udrobim sourdough hljebi, udrobim Tako jednu je. krišku, udrobim, udrobim, udrobim tri kriške. I Govorim sada o jelima koje jedem u zadnje vrijeme. To su mm -hmm. bile sarma, grah, miso plus brokule. Možda ja dodam malo i vrhnje za kuhanje. Sve, opet kažem, me osvijestilo dosta to čitanje deklaracija. spomenula sam dijete. Ja nisam bila nikada na dijeti tim UN, kupost i tako dalje, jer sam uvijek uh, ipak sam odrasla u tom vremenu kad se pričala protiv dijeta. Uh -huh. Ali odšla je u drugom smjeru gdje su ljudi uh, krenuli da sada ne dijete, nego zdrav život, te sada ti jedi orašaste plodove, jedi, uh, ne znam, ja on je DM bio stvar koju uh -huh. ja volim i koristim. Tako i mogu se savršeno uklopiti uz ovo sve ostalo. Upravo, ali uh, totalno, pošto kako je u 90-im ta kalorijski deficit uh, i, i, ono sataniziranje ugljikog hidrata bilo popularno, sad smo otišli u drugom smjeru, jedi malo masnoće, jedi keto, jedi ne znam nije. ja uh, niko, prestalo su se priča o kalorijskom deficitu. Ja sam tek sa 30 godina se shvatilo da ti ne možeš smršati bez kalorijskog deficita i da nije isto smršati i biti zdrav. E, I, to je super što si rekla. Upravo, mi ne možemo smršati bez kalorijskog deficita. To je apsolutno tačno jer mi moramo unijeti manje nego što potrošimo. Ali šta ćemo unijeti u tom obroku ili obrocima u toku dana je isto tako bitno. Jer evo mi možemo i na džanku smršati, jel tako? Mi možemo, izračunamo recimo uh, moj ne znam, kalorijska potreba je 1800 kalorija dnevno. I ja ako želim da smršam, nije poželjno da se previše to smanji, jer opet to nije izvodljivo. Recimo da ja sad stavim 1200, to je previše, ali recimo 300, 400 ili 500 do 500 manji unos je optimalan da mi ne osjećamo se previše restriktivno. I sad mi izračunamo. I kažem, ja ću pojesti danas, ne znam, kilu pomfrita i ući ću u taj kalorijski deficit ali šta će to odraditi na mom metaboličkom nivou, na mom hormonalnom zdravlju, na nivou i kakav će to imati efekat na moju boljku osnovnu koju imam. Previše smo se možda dotakli inzulinske rezistencije ovdje, ali znam da je to previše aktualna tema, ali ima i drugih problema koji se nadovezuju na to, ali uh, inzulin kao uh, možda krovni enzim u svemu, uh, pardon, uh, krovni hormon u svemu ovome diktira i sve ostale hormone. I mi moramo biti svjesni da mi moramo smiriti njega, a ne ono kao smršaču, ali dalje ću imati taj problem na metaboličkom nivou. Tako da kalorijski deficit da, ali prvenstveno edukacija o ishrani, jer ti si to postigla, ti nisi samo računala, kao poješću danas čokoladu, poješću ovo, poješću ovo, bit ću u kalorijskom deficitu, ti si apsolutno promijenila sve svoje prehramene navike u izborima. Mene super kad ti kažeš više ne ulazim u one uh, police gdje se s, s, um, gdje stoje sokovi, gdje stoje slatkiži, gdje stoje grickalce, nego pametnije biram. A još jedna zamka što ljudi misle da je zdrava ishrana skupa. I to sam isto htjela da kažem. A, mi smo toliko sretni da živimo u a, području gdje još uvijek imamo toliko namirnica koje se mogu kupiti na pijaci. Znači, a, u mnogim evropskim zemljama pojem pijaci i maltene da ne postoji. Mm -hmm. Mi evo sad da odemo na pijacu. Toliko sezonskog voća i povrća možemo kupiti. Mislim da je to puno povoljnije nego neki upokovani industrijski proizvod. Upravo i često vidim imako na Instagramu, na YouTubeu što kažu ja skupa je zdrava ishrana, pa vidite šta sam se kupila, ja sam upadala tu zam. Mm -hmm. Ja kad na zdravu ishranu, odem u DM. ja opet industrijski, ne pri, proizvodi. Upravo, ja volim DM bio proizvode veoma ja jer stvarno imaju jako dobar sastav, Tako. jako dobar izbor, ali ja odem i potrošim 200 maraka na zdrave namaze, na ne znam, nija, sjeminke, zamjenu za pastu itd. i tako dalje. I logično da je to skupo. Da. Ali sada ne. Sada odem kupim kesu zamrznuti brokula. Odem kupim meso koje sam svakako jela i koje bi svakako kupovala. Paradaj, zelenu salatu. Šta je jeftinije od kupsa i zelene je, salate? Tako je. Ništa. A uh, hiljad puta mi je bio obrok bukvalno pola glavice kupsa, piletina pileć, i grčki jogurt. I, meni i, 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 I je ukusno. Jako. To, to je, moramo stvarno napomenuti. Zato ja pokušavam kroz ove svoje obroke da stalno dajem ideje kako imati ukusne obroke. Evo sinoć sam za pet minuta napravila. Uzela sam uh, onu uh, rukolu i mladi špinat. Znači imala već pripremljeno, kupljeno, oprano je već. Samo stavila. Stavila uh, ko komadiće kozijeg sira i stavila borovnice. Znaš kako je super kombinacija? Taj ono malo slatko-slano. Taj obrok je, mislim, prvo i povoljan i brzo pripremljen i vrlo ukusan. I to su neke stvari koje sam počela sam malo više da istražujem okuse, zato mm -hmm. što sam ja bila jako izbirljiva osoba. Ja gdje god odim, daj mi pastu i to je to. Pasta ja. je pizza. Ja čak ne volim junk food, ja ne volim hamburgere, ja ne volim gritskalce, čips, ja to nikada nisam jela. Moja ishrana je, je bila pasta sa pavlakom, znači ništa <laughs> drugo. E tu ti je falilo, znaš, falilo ti je vlakana, Jednostavno nema ništa. I falo ti je i proteina još dodatnih. Ili ako jedem meso, ja volim biftek, volim teleči kotlet, im je bilo preko glavi. Uh, I velika milka. Svaki dan velika ne. milka. Mi smo krenuli od prvo jedna čokolada mala popola, pa jedna, svakom je po jedna mala, pa imamo sad veliku popola. Mi smo krenuli svako sebi veliku milku da kupi. Uh, to je... To je bolest. To stvarno nije yes. nešto normalno. Ok, pojesti uh, riječ čokolade i se može zaustaviti na to. je svaka čast. Nikad nećeš da se izbaci. Ali ako s ti ne možeš zaustaviti, ja sam shvatila posljednje dvije godine da ja jedem samo jer ima. Ja dođem kući, ja jako voće. Najedim se jagoda, najedim se trešanja. Ali ima tu i milka. Ja Koju pojećeš pojeste, i na kraju i nju. Jer da. ima... I onda sam shvatila, ja sam samo sada sve to zamijenila voćem. Jedem više voća nego što bi trebalo za inzulinsku resistenciju, ali sam shvatila da su mi dobri nalazi, mršam i dalje, dobro se osjećam i nastala sam da idem I zato mislim da to nije nešto univerzalno. Ali, na primjer, men, opet kažem, pomoglo mi da pravim, taj kalorijski deficit mi pomogao da pravim bolje izbore. Ma da osvijestiš, da. Jer kada sam ja vidjela, <laughs> ok, eto kažem, s drugarcama sam bila na putovanju, jel smo u McDonald'su, Uh, obrok u McDonald's oko 1000 kalorija. Yes. Ja za tih 1000 kalorija pojedem dva obroka. Pojedem za dorčak jaja, troje jaja sa sourdough hljebom i paradajzom i pojedem uh, opet piletinu 300 grama piletine i 400 grama brokula. I to su dva ozbiljna obroka, to nisu veoma. neki ptiči obroci. Ne, veoma se dobro. No. I plus još mogu i voća nekog ubaciti, neku bananu možda ubaciti. I onda mi je bilo, postalo mi je draže Zašto bi pojela jedan obrok Kad mogu pojesti dva obroka puno bolja Jučer sam pojela picu, na primjer uh, Ali sam uzela malu mm -hmm. I bilo mi je sasvim dovoljno Jer ja, onda sam skontala, ja sam veliku pizzu, osvijestila se Osvijestila se I onda za ručak ću pojesti Možda salatu, jednostavno izbalansirat ću I to mi je pomoglo da ja uđem u mm -hmm. tih uh, Neću da ne Navodno, Ma da Ma Da neko ne bi pomislio da treba onda da jede toliko da, namjero, Kalorija Namjerno ne navodim broj kalorija Zato što je to veoma individualno da. Ali kad skontam da ja mogu pojesti više stvari, e to mi je najviše pomoglo. Zato mi je taj kalorijski deficit pomogao. Ja opet jedim, ti stvarno veoma zdravo i raznovrsno, ja opet ne jedim toliko sad ni najzdravije, ni najraznovrsnije, ali jedim ono što je da, za mene veliki pomak. Dosta povrća, dosta voća, dosta salate. Gledam da bude salata skoro u svaki mm -hmm. obrok. To sam i kod tebe stvar vidjela. Da. Ti smo najviše zato jer ti kada pojedeš času salate, tu ima 50 kalorija. Tako je. 100 je. Ja napunite. Ne, napunite, napunite zato što to ima vlakana koji jednostavno će uh, i fizički te više zastiti, ali na tom nivou uh, metabolizma će spriječiti te velike skokove glukoze. Jer mi moramo biti svjesni da mi uh, kad stalno nadražujemo naš organizam da uh, ta glukoza skače i da se luči inzulijem, mi smo u stalnom nekom uh, procesu upale. U stanju upale koja nikako nije dobra za naš organizam i zato te bi se parametri toliko dobro uh, poboljšali upravo zato što se ti smirila te skokove i smirila inzulin i smirila tu tihu upalu u našem organizmu. A tu je i masna jetra, tu je inzulinska rezistencija, tu su i lipidni uh, status. Mislim, to je sve doslovno kao uh, klacka To su sve male kockice koje se slažu jedno u drugu. Kad jednu stvar promijeniš, to onda krene sve nabolje. Upravo. Ne znam, ja jednostavno ono, imam osjećaj da mi je misija da stalno pričam. Evo ja upravo sam u ovom prostoru nekoliko puta održala uh, prezentaciju o ishrani. Ja toliko volim pričati o hrani, a odmah napominjem, ja volim hranu, ja volim da jedem, ja uživam u tome. Da ne pomisle ljudi da ono kao lako je njoj pričati, ja uživam u hrani, ja svaki dan razmišljam šta ću napraviti. Ja uživam da kuham i to isto je isto jako bitna stvar. Mislim da nema pravilne ishrane i zdrave ishrane bez kuhanja. To ne mora biti svakodnevno, to ne mora biti za svaki obrok, ali jednostavno ti kad si u kuhinji, ti shvataš šta stavljaš, možeš kontrolisati porijeklo namirnica, možeš kontrolisati način na koji ćeš ih pripremiti, znači možeš sve kontrolisati i možeš otkrivati okuse. Začini su nevjerovatan način kako možemo upgradeovati svaki obrok. Bilo začinsko bilje, bilo ovo začini u, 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 nekim prašcima. Toliko, ja imam čitavu ladicu u kojoj su uh, razni začini. I nažalost mi se samo onaj, uh, ono, Oslonimo na onaj popularni uh, začinski miks koji je ovdje na našim područjima ono kao sve to slovo, a toliko ima stvari koje možemo, I, jedan obrok možemo napraviti skroz drugačijim ako mu promijenimo uh, mm -hmm. začinski sastav. Uh, začinsko bilje možemo uvijek imati u kuhinji, je tako? Uh, ne moramo imati baš evo ja imam i ti si ove godine sa svojom avanturom, ali možemo uvijek imati bosiljak, uh, ruzmarin, timjan, u nekim saksicama i uvijek nešto dodati, promijeniti. A da ne kažem koliko to ima antioksidansa koji će na tom metaboličkom nivou potpunosti promijeniti odgovor našeg organizma, ali ipak mi moramo krenuti od okusa. Mi, mi smo prvo jedemo i mirisom i okusom i očima i, i teksturom ipak moramo, ne smijemo zanemariti taj dio ishrane. Da ja se slažem mislim da je me dosta emotivselo meni se nekako sve poklopilo da kažem da se ovo promijeni dosta je je ta bašta ja kada sam krenula u stvar tako sam nekako i saznala za tvoj profil kada sam krenula sa baštom, tražila sam tips and tricks i onda sam dobila preporuku za tvoj profil i zaista je toliko, bio mi je jedan od najkorisnijih jer jedno je gledati nešto vani a jedno je gledati nešto što se dešava u Sarajevu i nekoga tko to tu pravi Um, I zaista, uh, jest da ove godine je bio ono pokoj sa ne, Pa i meni je bio, <laughs> da, da, da. <laughs> ja sam poludila ove godine, to je um, totalno demotivirajuće, ali idemo sljedeće ofanzivno. Idemo, ja, tako je, tako je, uh, ali zaista i to mi se poklopilo da uh, počnem da kuham sama. Uh -huh. uh, ja sam shvatila da je mi je veliki problem bio što sam dosta naručivala. I meni je bio ono blessing in disguise kad se McDonald's zatvorio, a meni je da pitaš, ja bi rekla ja ne idem u McDonald's. Ali nekako u toj brzini života idemo da kupimo namirnice, e hajmo moramo svratiti da jedemo. Da, jer sad da treba jedemo. još sat vremena da nešto kuhaš, a već si čitav dan bila vani. Da. Ili gladan si, a ja ideš da kupiš, hajdemo samo je. svratiti, dođeš kući s posla, mora naravno nije do kuhanja, hajdemo naručiti nešto. U stvari to kad se zatvorio taj McDonald's, ja sam imala skoro najveći rank na korpi za uh -huh. Meni je to bilo smiješno i simpatično. Da sad kad ja, ja to ne mogla zamislim ja sada sa korpe mogu naručiti hljeb savor ako ne izlazim negdje. Um, <laughs> I mezon, kakoh, seljački hljeb. Jel imaju? Imaju savor seljački. Mislim, ja ću ga kupiti u crvenoj japci Evo koliko ćete reklama odjedno. <laughs> uh, ali može se naručiti u korpi. Mislim, to... je super za osobe koje imaju inzulinsku rezistenciju i to bih voljela da... Uh, da mislim da sam imala post. Da li smijem jesti hljeb? To kao ono, ako imam inzulinsku rezistenciju. Uh, jer opet je to ta greška kao ono, imam, sad izbacujemo sve, a prvi na onom uh, mjestu, na prvom mjestu su slatki i hljeb i onaj paste i svi ugljikohidratni uh, obraci i to će ti kao svi već reći to. Međutim, ta restrikcija ni doček dovesti. Možemo izabrati bolji hljeb za moje stanje. Individualnost je u svemu jako bitna pa i u ovom individualni pristup. I evo je taj sourdough, će imati manji taj glikemijski indeks, odnosno, da, glikemijski indeks manji utjecaj na glukozu u krvi nego recimo obični bijeli hljeb. Pa ako usto dodaš da imaš još neki hljeb koji ima u sebi sjemenki, pa možda ima kombinaciju brašna, nije samo bijelo brašno, i onda ga ti uklopiš u neki svoj dorčak uz jaja i paradajz, kao što si rekla, to je fantastičan obrok i za osobu I koja ima inzulinsku, taj <laughs> bosiljak. To to. E, sad zamisli šta si ti sve stavila u taj jedan obrok, koji apsolutno nije neki restriktivni, jedem ja samo zrnevlje i ono što obično kažu to je hrana za ptice, nego to je jedan ozbiljan obrok koji je preporučeni tebi koja imaš inzulinsku rezistenciju, ali nekome ko nema inzulinsku da je ne bi dobio. Jer da, mi nismo svjesni, Da se ti najedeš od jedne tako, kriške tog se pravo. Ja, sam, uzmem, ja volim bijeli hljeb, ja volim pastu i, i, to sve stoji, ali ja jednostavno nemam više craving zatim. Imala sam u ovih šest mjeseci jednom craving, za paštetu i hljebom. Mi smo prestali kupovati paštete i te prerađevne opet jer ne dorčkujem. Mm -hmm. Ja sam shvatila da je meni dorčak najveća boljka. Ja ne volim hranu za dorčak. Onda ili ću uzeti nama za paštetu, salamu, ili ću napraviti pastu. Jer ja dorčak ne volim. Mm -hmm. Ja dorčak jedem na silu. Ja kada sam dorčak izbacila, evo sada je 15. Kako imaš taj uh, pauzu između ja posljednjeg idem. obroka na i prvog sutra dan? Ja jedem 12, pa negdje od 7 do 8 maksimalno mm -hmm. završim. Da. Znači 16-8 otprilike. Uh, I ja jednostavno nisam gladna. Ja sada mogu izdržati ne samo do 2, mogu do 1, do 2, ja mogu do 3 izdržati. Ali sam prepoznala da ja ne mogu veće da gladujem. Mm -hmm. Ja naveće ako sam gladna ja moram da jedim i zato upravo... I onda bi krenulo to, da. ne bi se zadržala na jednom obroku, nego bi onda i više jela i napravila neke lošije izbore. Upravo. Uh, super je što si prepoznala kod sebe da ti funkcionišeš na dva obroka. I uh, taj Povremeni post, odnosno ta intermittent fasting je jako bitan uh, upravo za stabilizaciju inzulina. I mi bismo svi trebali pa makar 12 sati. A to što nije problem s provesti, mislim, pravično pa mi prespa, spavaš, prespavamo da. pa da većinu dana, ali 8 na večer recimo završiti i u 8 ujutru jesti. To apsolutno, prvo što nije uh, teško izvodivo, ali ljudi ni to ne rade, zato što u 8 se večera pa se onda stavi pa, neki kokice, film, pa kreću pa, kokice, čokolade. pa usput se nešto uzme, pa se kasno liježe. Ja znam do uh, dosta svojih klijentica koji su rekli sve super, odradim ja tu večeru kao sedam, 7-8, ali žena ide u dva u noći leći. Pa normalno da će ona od 8 do 2 ujutru ponovo ogladniti, što je logično, to je sasvim normalan odgovor našeg organizma i onda kreće u 2 sata nešto ponovo, ma samo ću jednu krišku namazati. Zato sam rekla, uh, inzulinska rezistencija se liječi na više načina. Prvi korak je obratiti se ljekaru i dobiti odgovarajuću farmakoterapiju ako je to potrebno. Uh, mislim da je bilo pitanje i za suplemente. Ne, ne mora to uvijek biti farmakoterapija u obliku tableta. Ima jako puno i suplemenata koji mogu pomoći na tom uh, putu, ali opet kažem, to treba... Uh, ili ljekar ili nutricionista koji će propisati suplemente. Znači ne ono kao čula sam ja, ti to koristiš pa će možda i meni to biti korisno. Tu je opet individualno. Drugo, poraditi na ishrani, kroz ovo birati namirnice, pratiti kad se jede, dva do tri obroka, povremeni post, barem 12 sati, završiti znači 2 do 3 sata prije odlaska u krevet, ići na spavanje između 22-23 sata, što je idealno zato što nam se tad uspostavlja taj naš no, normalni ritam lučenja melatonina koji nije samo hormon spavanja, nego izuzetno jat, a, jak antioksidans i nam popravlja te male greškice u našem tijelu tokom noći. A, fizička aktivnost, ne možemo je zanemariti, ne samo zbog toga što, što mi mislimo da će nama to pomoći, za insulinsku rezistenciju, nego je to osnova zdravog života. Mi previše sjedimo. Jel' tako? Sjedimo u toku dana. To ja ne mogu izbjeći. Ja sam na poslu osam i pol sati, ja moram sjediti. A šta je sa ostatkom? To ne mora biti odlazak u teretanu. Može biti šetnje, može biti trčanje, može biti vožnje bicikle, može biti rad u bašti. Znaš koliko je čučanje. Ono. Ne, ne, ne. <laughs> koliko je naporno. Ali moramo biti svjesni da mi moramo imati svakodnevnu fizičku aktivnost. I treće... A, a, ni, treće, možda je peto. Uh, što da ne potražiti savjet psihologa? Jer uh, koliko moramo svijesti kad mi jedemo, zašto jedemo? Jel jedemo pod utjecajem emocija? Jel to što mi jedemo stvar, naša stvarna potreba? Ili uh, popunjavamo neke praznine? Jel to tuga, jel to samoće, jel to sva Svašta nešto tu ima. To mi je veoma zanimljivo. To je nešto o čemu se ne priča. Mm -hmm. uh, I sama sam upadala u, u, u takve neke stvari. Umorna sam, znači ne mora biti da sam tužna, umorna tako sam, je. pod stresom sam, daj mi, o, treba mi palačinka, tako je, jer ni, pod stresom neću mi reći daj mi jabuku, to treba mi palačinka, <laughs> um, isto to što sam govorila za rano spavanje, ja sam jednostavno kod sebe prepoznala da ja ujutro mogu da trpim kad god glad, sad više nisam ni gladan, sam se organizam navikao, uh -huh. ja moram se natjera da jedem u 12 u 1, Uh, ali sam prepoznala da ne mogu naveći. Na primjer, imam prijateljicu ja doručku je prije posla, ruča posle posla i meni je to bilo nevjerovatno da ona ne ide na poslu. Kako možeš? Kaže ona, pa to je ono 8 sati, dođem kući, jedem, ručam i to je to. Ali ja na bi onda bila gladna. Da. Tako da, previše je to sati i do odlaska u krevet. Treba samo prepoznati, uh, ona na primjer rano ide da spava pa njoj odgovara. Mm -hmm. Treba prepoznati svoj lifestyle. Ne možete doći prekopirati moju isranu, tvoju stranu. I uh, to mi je još jedna od motivacija da rano legnem. Jer ja ako ostanem budna duže, logično logično da sam gladna u ponoć, a ništa dobro nećeš pojesti u ponoć. Je. Nećeš uzeti bananu u ponoć. Nećeš... Jednostavno ja u ne razmišljam o hrani, ali se ja tako dobro najedem u to je pravo bitno. Da da jednostavno nemam potrebu poslije da jedem i ono tibor stalno kaže, jednom je rekao kaže nek mi još jednom neko kaže da je teško smršati kako <laughs> A ovako? kako mi je super to što ste vas dvoje zajedno u tome ja to stalno isto napominjem Tako je slučajno, bez ali to je dobro Ali bilo bi gotovo nemoguće da je Absolutno. odvojeno apsolutno ja kažem ne može kogod pogotovo ako ima više članova porodice vi morate mijenjati prehrambene navike zajedno nema ja sam kao izdvojena ja sebi uh, kuham odvojeno A ovamo moji članovi porodice Jedu i dalje sve ono što ja ne bi smjela da jedem ali, ali voliš I, vo, da. i, i želiš, I, želiš da. I jednostavno to mora biti uh, Korijenta Izmjena svih članova I ono što si rekla Ako imam u kući ja ću pojest E pa zato treba planirati tako da nemamo Da ne unosimo ono što ne bismo trebali I to što smo se mi dogovorili te neke stvari što kaže ne smo trebali. Možemo pojesti kad izađemo iz Odemo na pastu, odemo na picu. Ja imam jednu picu koju pravo volim i znam se počastiti ona s njom. I, ja isto. I... <laughs> On onako uh, doslovno kažem sebi, e danas se radujem tome. Što kaže, e, radujem Tibor, kaže se. Više ja cijeniš sad te hrani, stvari, tako Ali je. ne mogu reći da mi jedemo loše, pa se raduješ nečemu. Ja sad radujem sarmi. Ja nikad, znači ja napravim sarmu, Tibor jede sarmu, ja sad pravim pastu. Da. I, i tako je. njemu napravim ribu, sebi napravim pastu. Njemu napravim, ne znam, gulaš sebi napravim pastu. Ja sada radujem sarmi, ja ne znam šta se meni desilo da se ja radujem samom, ali se radujem isto tako i okay. pici. Mi smo jučer riješili vani, nešto da kupujemo Rekli smo, hoćemo na picu, hoćemo na picu, ok, ali mi kuće više nemamo tijesto za picu tako, koje Tako, tako, i nemate ono da, da, taj dan imate još po jednu tu milku koju ste pojeli i još jedan obrok sa to tom picom. Ili, na primjer, uh, ja jako volim nudle u Beću da mm -hmm. jedim, I ja sam, mogu jedati svaki obrok, ali onda odem u Hofer, kupim sebi veliku milku, imaju mliječnu milku koju volim, uh, onda odem, kupim, moja mama jako voli košpice, Uh, jedna kesa košpica je 1000 kalorija. Ti kad jedeš košpice, ti misliš da je zdravo. Ali ne možeš I stati. ne možeš stati. Uh, na poslu isto mi je kolegica, koja će ovo sigurno slušati, <laughs> Onaj, uh, mi je rekla, hoćeš indijskih orašića? Ja okrenim kese indijskih orašića 700 kalorija. Kažem, izvini, ali meni je ovo obrok i obro po. I ok, oni jesu zdravi. I dobro, je jesu pojesti, i dobro, i dobro ih je atri. pojesti. Da. Uh, ali ja jednostavno sada biram u ovom periodu svog života da unosim nutriente kroz manje kalorične stvari. I to je jednostavno moj izbor. Mm -hmm. Ne kažem da je ispravan. I opet kažem, moram razdvojiti mene koja mršam i koja imam izolinsku restenciju nekoga tko je već na dobroj tjelesnoj težini i tko želi samo da bude zdrav. Ta osoba može jesti i orašaste i plodove i kaloričnije stvari koje su zdrave. Ja jednostavno sada ne želim, možda nekada hoću, ali to nije na kraju krajeva nešto što ja volim, nešto što kreva. ma Da, naravno, nema potrebe nasilju nasilu kalorične stvari. Ali tipa, um, znam ljudi koji krenu na ro ishranu, jer znaju da se tu mrša, pa krenu na neku zdravu ishranu i onda, um, tipa, meni često kažu šta jedeš kao zamjen za slatko. Ja kažem voće ili ništa. Da. Ali toliko uh, te zdrave zamjene, tipa hurme i bademi, to je jako kalorično. Ali uh, ti kada imaš craving za slatkim, ti kada jedeš nešto to nije toliko slatko, ti ćeš pojesti 20 kuglica. Onih. Mm -hmm. to, to je energetska bomba. To je kalorično. To je kalorično da pojedeš čokoladu. Zdravije jeste, ali kada ti mršaš, tebi je sve jedno čemu se unio kalorije, ako ti je to jel, no. neki cilj. Uh, ja opet kažem, zato biram voće. Jer voće je i zdravo, i manje kalorično, nosiš vodu i vlakna i, i zaista mi I prija. mislim sve te uh, biološke aktivne substance koje se nalaze u, u svakoj vočki. Upravo. Mislim, to je fantastično. Što si, ali uh, stalno se vraćam, ti si toliko uh, rekla stvari koje si izmijenila na ovom putu. Znači, to nije bio samo ono, uh, daj da poradimo na kalorijskoj uh, vrijednosti koju unosim. Ti si uh, izmijenila namirnice koje kupuješ, izmijenili ste uh, broj obroka, izmijenili ste način pripreme, izmijenili ste možda ovo što uh, ne jedete između obroka. Znači, to je sve jedan veliki krug koji se mora zaokružiti. sve je vuklo jedno drugo. Jes, yes. I to što kaže, tebor Jaso kaže, mislio da ti moraš da se patiš. On je stvari uh, prvi krenutak. Dobro, muškarci da. mnogo brže kupiti kilograme. Uh, ja kad god sam kretala na te, ne znam, hrono Keto, mm -hmm. ne znam, voljela bi to da mi kažeš da li, pošto to su ishrane gdje ono, ti možeš jesti koliko hoćeš, ali ćeš mršat. To je meni takva laž. Naravno. Zato što ne možeš jesti. Ma nemaš, nemaš šanse. I uh, koliko se dana jedno vrijeme su je bile popularne, ali meni je to ono, sva svaki pamet je da toliko ulja koristiš, toliko masnoća, i kao ti mršaš, ok, ti uđeš u ketozu, možda to ti pomaže, ali ti opet ako nisi u kalorijskom deficitu ne možeš. I stvari ja uvijek kažem, kad me pitala kako, ja sam, kako sam smršala, ja sam rekla autofagija, mislim, rekla sam da to nije autofagija. Da, intermittent fasting, u stvari festingu, stvar, taj povremeni da. post gdje imamo povremeni. pauze od, od jela. Upravo, što se kod nas zna kao autofagija, ali ta ja mi je Sinoć objasnila, to nije autofagija, pa možeš da. i to objasniti. Ali uh, kalorijskom deficitu. Nikome nije pitao za kalorijski deficit. A svi šta da, želiš, auto... U stvari, svi tražimo neke prečice, uh -huh. kako se zove na tvoja dijeta, kako to ide, šta ti radi, šta si jela, šta nisi, to svi tražimo neke prečice. Ja kažem, samo to je bio način da ja uđem u kalorijski deficit. Kad izbacite jedan e obrok od 700 je, kalorija, je, je. znate šta znači čitav obrok izbaciti i ne jesti i izbacim, ja nisam samo taj jedan izbacila, ja sam izbacila taj jedan ano. oficijalni. Ja I Izbacila između. Ja sam izbacila, mislim, ja opet kažem, ja idem voće između. Uh, to sa na to među da radim, ja sam skontala da nema potrebe da idem opet jer ga ima, jer stvarno volim voće. Ja sam izbacila taj obrok na večer, jedan, dva, tri, koliko sam ih imala, <laughs> uh, i čokoladu, koju pojedem i bananu, koju pojedem i kokice. Ja sam, na primjer, kokice jela mm -hmm. svaku noć za kao poslije večera, a Ani ne računaš ih nekako? Ne računaš kako? ih. Apsolutno ih ne računaš. Uh, to je jednostavno samo način da uđeš u kalorijski deficit. Po, mislim da je potrebno naći za sebe najbolji način da na se u kalorijskom deficitu, ali zdrav način. Jer stvarno smatram da dijete nisu zdrav, nisu održiv način. Nisu održiv, jednostavno nisu održiv. Trajaće mjesec, dva. Upravo. Ja to kad sam se onda... kretala, pokušavala, Tibor nikad nije kretao i nije pokušavao. On se... Šta je sad bilo presudno da krene u to? Uh, ja stvarno ne znam. On je, on je uvijek bio mršav, onda se udobljao kad smo se venčali 20 kila, uh, za godinu dana. preko noći se udobljao. Um, I mi oboje, obo, ono, bili smo što bi se rekli da beli, ali sretni. Stvarno nismo imali potrebu neku da, da to mijenjamo. Uh, onda je on krenuo uh, na fakultet i na posao i tu naravno nije stizao da jede. I onda je samo jeo jednom ili dva puta dnevno, ali jeo i dalje junk food. Ali je krenuo da mrša. To što ti kažeš, može se i smršati od junk fooda. Ali se nije osjećao dobro. On je spavao uh -huh. po danu, on počeo dosta kafe da pije, nikad nije kafu. Da, to, to je jedno što prvo krenemo. Da bismo vratili tu energiju, mi postignemo za kafom. I onda samo ulazimo u, u, u dublji problem. Da. I on, međutim, on je smršao nekog kila. Mislim, nije se ni vago, je samo jedno skonto valja poljeći da je smršao. Ostao na vagu skonto da je smršao 5 kila samo zato što je smanjio kalorijski deficit. I onda uh, on nije planirao sa mnom da kreni, nisam ja planirala, Evo, kažem mi da smo planirali, mi ovo nikad ne smo uradili, nama je ovo došlo nekako samo od sebe, da li sam se ja tu prepala, pa ali ne, ne znam što se desilo. A do, bio neki wake up call, moralo se to da se desi, niko te ne bi mogao natjerati na to, to je bila tvoja odluka da to kreniš uh, u to. A nije čak ni odluka bila, ja sam rekla ja neću prestati da jedem pastu, ok slatko. Ja neću prestati da jedem pastu. Ali valjda sam skontala, pa vidi, ja pojedem meso i pojedem brokoli i najedem se. Pa je krenula baštica, pa sam imala svoj tanjir onaj, špinata. Jednostavno neke stvari smo krenuli da probavamo i kaže, Tibor, kako je ovo ukusno? Pravimo samo, znači piletnu više ne pohujem šnicle, mm -hmm. nego ih samo izgrilujem i stavim taj Ali eto, isto si, začin. Za, zadržala za si, znači, <laughs> osnovu, a samo si promijela način pripreme. Upravo, stavim taj holy grail začin, <laughs> koji stvarno volim, šalim se veget, stavim, jer znam da je bolje bez nje, al zašto bi? Uh, i kaže ti je tako ukusno šta je ovo i on se toliko na početku da kažem i vratio kako jedem ovako ukusno a zdravo pa napraviš još ali? ja volim to što si rekla zato što stalno svi misle da je zdrava ishrana uh, nešto što je uh, ljutavo i bezukusno ali ono, ja stalno radim na tome hrana i, i zdravo može biti ukusno. To mi je isto jedan Upravo. od heštega. On voli, na primjer, ribu, onu ono što ste ti pravo na, baš na Instagramu. To je njemu redovni obrok rada sa povrćem u foliji ili u papiru, ne znam, nije. Ja mm -hmm. On to stvarno voli ja sam odlučila da počnem i ja nekada idem ribu ali polako idemo korak po korak Ona mene zezaju na poslu kaže ne ti se toliko se promijenila uh, da ono kaže samo još ne muža je posao promijenila. <laughs> kako smo krenuli? ja stvarno ja sebe više ne prepoznajem u pozitivnom smislu ali ali imam i kriz identiteta jer ovo nisam ja mislim ovo sada no, jesam nova no, ja, ali ja to su stvari da o kojim se i ne priča da jednostavno meni je ta posta bila dio identiteta sada mi je to što sam smršala dio identiteta što ja ne želim ali jednostavno gdje Pravilnije izbore. Upravo. Izbore koji su za tebe korisni i to je to jednostavno. Da, ali to je sa sobom povuklo mnoge stvari. Naprimjer, da meni uvijek bilo vruće, meni je sada mm -hmm. uvijek hladno, jer mi pao um, to stvari u kojoj mene razmišljate. I razmišljate da li možete naći farmerke. Meni je uh, prosječan heart rate bio 86, sad je 60. Da ja razmišljam s čime se moje srce moralo boriti. Boriti, bravo. Ali meni bravo. je to bilo, meni je takav heart rate. Nije mi bilo, jao ona? Uh, druge stvari kao na primjer ciklusi da se regulišu, da može da, da ne pričam, da, to je to je tema za čitav jedan novi podcast Da. Ja kada trenir, kada sam trenirala, stvarno sam teške treninge. I sam sada krenula na fly jogu i reformer pilates, što je meni bilo dosad sada. E, možda je i bolje što si dala svom organizmu malo ono rastrećenja jer nekad prejaki treningzi nisu dobri, nisu. nekad su i kontraproduktivni za žene, jer jednostavno izazivaju previše stresa pogotovo u određenim fazama ciklusa, da nije prihvatljivo da mi nenormalno puno treniramo. Uh, treba trening snage, jer su mišići jako bitni za inzulinsku osjetljivost, ali trebaju ti neki malo easy treninzi koji će nas posložiti u glavi. Upravo, ali i yoga reformer Pilates također gradi mišiće. Apsolutno. Ali bez ikakvog trejna na, na, <laughs> da, na, na da. mišiće. I neka na... ono kao daj, možeš, da. snag, brzina, hajde, brzo, 10 sekundi, još. Mislim, ti u tim, ja sam zagovornik zaista onaj takvih treninga kontrolisanih, gdje ti i dalje radiš na mišićnoj masi, ali imaš jedan kontrolisani pokret gdje nema ono daj na brzinu, i onda ti kao ono kvrc pukni nešto, koljeno, leđa Upravo. i ne znam šta. Upravo. Meni su to bili dosadni trening Ja sam sada odušenjena. Ja se radujem ići na trening, ja se ne oznavim na tom treningu. Ali Puno... mišići te kako rade. Ali, ali mišići rade. Ja sam neokladna, sam meni kapa na treningu. Puno mi više ovi odgovara Ja se radim ovim treningima. Ja mogu otići glada na taj trening. E to je isto tijem... super što si rekla, radujem se treningu. Uh, ja kad sam isto pisala o tome je što je bitno za insulinsku resistenciju, napisala sam jako je bitno trening izabrati koji vama odgovara i koji volite i kojeg želite... Da, da, koji želite da nastavite rad može meni reći najbolji ti je ne znam crossfit zato ako meni to ne pričinjava zadovoljstvo Upravo. otići ću ja mjesec, Upravo. dva, tri ali ako meni četvrti mjesec to bude mrsko ja ću odustati i onda neću ništa drugo rad ja recimo trenutno sad idem na jogu uh, koje se radujem i poslije koje izađem kao leptirč od lepršama ali ubacila sam sad i malo teretane onako baš sa ona jednom privatnom trenercom gdje radimo na tom nekom povećanju mišićne mase opet zbog o, povećanja osjetljivosti na inzulin jer ja iako o, ne, ne koristim sad nikakvu terapiju u smislu pravih tableta, imam suplemente koji su opet prilagođeni meni isključivo, mojim potrebama trenutno. Uh, ipak ja imam skoro 40 godina i tada opada. Da. Znači ne brekla nikad <laughs> Za dva mjeseca ću napun 40 godina. Ja brekla rekla da imaš 27 A, hvala, prilike. Eto hvala, hvala. vidite što je kad zdravo jedete. Evo to, kako evi, je to jako bitno. One, zato uh, hoću da održim tu mišičnu masu jer mi neminovno sa godinama gubimo znači mi nam mišićna masa zato sam sad odbacila taj trening snage ali uh, yoga koja je meni promijenila mislim ima jako puno pošto sam ja radila uh, svoj magistarski upravo na temu žena sa policističnim jajnicima i kao koja je uh, preporučena fizička aktivnost, uh, preporučena je yoga i pilates zbog te antistres komponente. Mm. Ne samo zbog fizičke komponente, nego zbog toga što uh, anksioznost, depresija i metabolički uh, sindromi vrlo često idu zajedno. meni je, mislim, ja sam specifična tu što tiče, jer stvarno imam mišićnu masu izgrađenu uh, i, i... Tu nisam ane. nešto u stresu, ali stvarno uživam u, u tim treninzima, ali to što sam htjela da kažem, da se vratim na to što sam rekla da je bitno porodično izmijeniti, to baš, Absolutno. kažem, Tibor je krenuo mršati, ali i dalje ja kad god sam krenula zdravo da jedem, kaže, on, kupi sebi nešto slatko, ali nešto ja ne volim, da me ne bi zazivo. <laughs> ja bi na kraju uzela to što ne volim. Jer Zato što je tu, ima na dohvat ruke. Ja samo prestali, i mi, znači, ajde, mi se svaki dan, bukvalno čudimo kako smo se mi ovako promijenili. Ja znam da sad ljudima više i preko glave slušati ono kako ja pričam, ali nama je nevjerojatno da je to pola godine, to nije pet godina. Je. I baš često pričamo, ako zamislite da smo mi imali dijete prije pet godina, to sam baš sa slađom, Maja home pričala, mm -hmm. uh, pričala sam na način, više od televiziji, tako to, ali uh, kaže, ona je pričala kako njeno dijete nije znalo što je čokolada. Ja razmišljam logično da ne zna ako ti ne ideš u kuću, ali ako ti jedeš, to dijete sedam mjeseci će znati šta čokolada i tražiti traži. ako ti nisi jeo to dijete ne vidi u čiji ne zna isto tako ona je pisala uh, mislim da je ona pisala uh, gdje je u parku bilo neko dijete i njen sin jeo neki zdraviji smoki jer ona pazi šta djeca jedu i pondla je nekoj mami drugoj, ona je rekla moje dijete ne jede smoki ona je rekla ne ne ovo je uh -huh. mama je rekla znam ali loša navika Mene je to toliko da, ostalo to urezano dobro, u da. glavu koliko je, mi imamo loši, loših navika da nismo uopšte svjesni toga i ako kreneš da promijeniš te navike, veoma često ćeš naići na reakcije šta ti Da, nemo, kako smo mi, kako na čemu smo sam mi odrasli mi... pa evo ja vidi kako smo, a kakvi smo to sad upravo? Hajmo malo se zapitati kakvi smo štitna, danas. Štitna, inzulinska kako je. resistencija, diabetes, visok pritisak. Znači, koliko je djece sad pretilo? To je meni prestrašno. Ja imam 20 <laughs> imam ja 29, sačinim 30 godina za dva mjeseca. Uh, ja znam u svojoj generaciji, ja ne znam dvije osobe koje nemaju neku Neki diagnozu. Problem, Svi imaju neku diagnozu. A to su maho metabolički problemi koji idu od ishrane. Realno. To nisu neke, ne znam, bolesti, neizlječive koje si dobio jer ti je grapao. To Tako su sve je. stvari koje idu od ishrane. I baš mi je zanimljiv tvoj post bio pretila djeca postaju pretili odrasli. Tako Ja sam to pokazala na svom primjeru gdje sam nedavno dobila slike iz osnovne škole gdje sam se ja šokirala kako ja izgledam. Mislim, ja bih valjala da sam stavila, ali ne mogu zbog ljudi koji su na tim fotografijama, one, kad sam vidjela da sam ja bila najdeblja u svom razredu. Ja to je, je često jedina. znaš pa ja mislim da sam ja na ovim fotografijama jedina takva i o, meni je bilo strašno kad sam se vidjela i onda mi sad i, i sve što se i dalje odvijelo odvijalo ima smisla da sam imala inzulinsku rezistenciju koja je možda tinjala možda sam i, i ja imala sa 14 godina ali nisam otkrila jer ja sam evo starija od tebe pa se to nekako više počelo pričati o tome malo kasnije. Imala sam visok prolaktin i to mi je jako interesantno. Jako mi se puno žena javlja sa visokim prolaktinom. Ja sam pila tablete za prolaktin. On dok nisam sredila inzulinsku rezistenciju se nije spustio. I, I to je isto jedan krug koji isto ljudi moraju biti svjesni. To su hormon povezani. Ma joj, to je stvarno jedna ono kao domine, jedno ako srušiš, kreće sve ostalo, tako da ako na jednom poradimo, ali vid koliko ti sad, ja, meni je toliko sjajno kad ti kažeš nemam te cravingse, ja pokušavam to stalno da objasnim, nećete više imati tu nenormalnu želju za slatkišima u onom trenutku kad dovedete svoju glukozu u stanje normoglikemije. Normoglikemija znači da ona raste, to je prirodno, i ona pada, ali ona uvijek u blizini te normalne vrijednosti. Nikad nije ekstremna gore ni ekstremna dole. Jer kad mi dole odemo u hipoglikemiju, naše tijelo traži slatko da bi ostalo živo doslovno, da ne bi palo u nesvijest. A kad je mi ustabilimo u jedan uh, ciklus malo gore, malo dole, mi nećemo imati želju toliku za slatkišima, nego ćemo, ok, svjesno donijeti odluku sad ću pojesti taj slatkiš. Upravo i baš um, jednom sam u ovih šest mjeseci otišla na one silne palačinke s notelom, pojela sam nekoliko puta, uh -huh. kad idem s drugarcama na kafu što je možda. A jedno dobro, mjesečno. to povezuješ sa nekim druženjem, vašim ritualom. I meni je to divno. Uh -huh. I stvarno se apsolutno ni ti loše, niti osjećam loš, krivo zbog toga. Ali sam pojela jednom uh, onu silnu palačinku s palačinkare i razmišljala, prvo što nisam mogla pojesti do kraja, drugo što mi je bilo muka, ja sam, ja tome još jednom uživam. A ja sam jedno vrijeme svaki dan ručam i naručim tu palačinku. U toj palačinke, ako nema hiljadu kalorija u um, ja svaki dan, i opet ja se vraćam na to naše ibrečenje, ali koliko je kaže dobro, kako smo mi ovo svaki dan jeli? Svaki dan čitav ovo. Ti kad skontaš, uh, meni je to bilo, ja sam uvijek buca bila čitav život. Od kako znam za sebe, sestra mi bila mršava, ja sam bila buc <hle> Jednostavno takva sam bila. Voljela sam da jedim, ja, i da je ja nisam nikada puno količinski jel? Uh, ali ajde te pitam sad šta misliš uh, da li ovo ima kraja kod tebe Ne upravo zato što sam ja sada promijenila naviku ja, i ajmo. to je meni najbitnije od svega opet kažem ja biće vrtim, biće izleta uvijek Biće to, izleta u smislu, ja razv... odšla sam na putovanje. Pa to Ja to, to okay. ne želim da zovem izlet. Tako to je jednostavno dio moje ishrane. Ja tako jedem. I, ja jedem, ja opet kažem, zadnja tri mjeseca jedem pod navodnicima gore nego što sam jela šest mjeseci. prije Ali održivije toga. vjerovatno. Ali veoma održivo. Ja sad, sad sam već malo ubacila i nazad rižu uz obrok prije, znala samo samo brokule. Sad sam bacila, na primjer, rižu. i rižu. Meni je sasvim okej okay ako sam prije mršala dvije do tri kile. Mjesečno što sam čula e, da je idealno. je, sad je ok da, je da stojiš. Sad mi je ok i jednu <laughs> kilu i da stojim. Tako je. Tibor, na primjer, kaže, ja hoću da prestanem mršati, sad ne mogu jer jednostavno <laughs> tako jedim. Ja kažem, ja prije količinski stvarno nisam puno jela. E, neko je u u McDonald'su, pojede dva menija. Ja pojedim jedan meni to količinski nije puno. Kalorijski jeste. Pojedim dva ili tri puta dnevno pastu, tanjir paste s pavlakom. Kal opet količinski nije puno, kalorijski jeste. Pojedim svaki dan e, palačinku. Znači ja unesem 4-5 hiljada kalorija dnevno. Ma da, mnogo više nego što je tebi potrebno. A sada jedem puno količinski više. Jer ja pojedim sada, prije kad pra, sam pravila pileću salatu, ja napravim zdjelcu. Logično da ostaneš gladan. Ja mm -hmm. sada napravim času, tako, tako, po, tako. napravim čitavu glavicu kupusa. Znate li šta je pojest čitavu glavicu kupusa gdje vam to stane? ali najedeš se, uneseš C vitamina, uneseš vlakana i, i, stvarno se najediš, bude super. Tako da je to moja neka ta lekcija i iskreno nešto što mi je najbitnije što sam promijenila, iskreno ja sada ne mogu da zamislim da se vratim na ono staro. Bravo, to je sjajno, zato kažem ono, da postoji dijeta kao rješenje bila bi samo jedna i svi bi je ono, provodili i završili s tim. Međutim, to ne postoji. Ja sam rekla najbolji sam primjer toga. Ja sam isto kao ti od prilike nekih 12 do 14 kilograma izgubila od svoje neke najviše težine i kad do duše tad je bilo kad sam kad mi je pukla ahilova tetiva pa sam tri mjeseca bila prikovana za krevet i, i, tad sam jela pod utjecajem emocija. Ja, ja sam rekla ja sam emotional eater, ja kad mi nije dobro, ja jedem. Ali i sad sam osvijestila to. Okej, ok, ja sad to jest zato što sam tužna ili zato što mi se stvarno jede. I ono, samo napravim jedan odmak od 10 sekundi. Samo ti je to dovoljno. I šta imam u frižderu? Ako nemam neki nezdravi izbor, onda neću ni pojesti to. Tako da svega tu ja Ja sam se tako pitam, da li mi se zaista ovo jede? Mm -hmm. I ako mi se jede, poješću. Tako Stvarno je. mi to nije pravo. Tako je. Ali mislim da uh, ti treba mnogo svijesti da bi uh, ovako promijenio dugoročno. A mindset kompletno. Mindset, meni je to, nabrojala sam hiljadu stvari. Yes. Da mi je to, hiljadu stvari mi se moralo poklopiti. Imala sam samo sreću da mi se poklopilo sada i svjesnost o kalorijama i svjesnost o nutritivnim vrijednostima i ta neka ne planiranja kupovine, kupovine. meni sada nije problem kuhat. kažu kako stigneš kuhati molim te, ono ako mogu da te zamolim da ovo bude ti uh, poseban podcast ili post ili nešto da snimiš čisto da ljudima kaže da to nije jedna stvar jer ljudi se zakače šta si jela šta nisi jela Upravo. a gledaj šta ima u pozadini svega toga da si počela više da kuhaš, da biraš šta ćeš staviti unutra, da spremila načine ishrane, pripreme obroka, da plan, planirate uh, kupovinu. Da, znači, to je jedan čitav projekat koji upravo, nije teško sprovesti. Nije šta Lidi, sam izbacila. Izbacila sam čokoladu, bacila sam pire od graška. Nije to. Nisam ja ništa ni ubacila. Ja sam samo posložila. posložila upravo. I to je to. Ja kad otvorim frižider, ja u njemu nemam salamu, i Pavlaku. ja Pavlaku više ne kupujem. Ja sam odrasla u domaćinstvu gdje se Pavlaka jela Da, u sve. morala dodavati na sve, vjerovatno. Apsolutno u sve. U, ti kad jedeš punjene paprike, jede Pavlaka. Kad jedeš rižu, Pavlaka. Kad jedeš bilo šta jede Pavlaka. Ja sada nemam potrebu više da jedem Pavlaku jer ne jedem više dorčak. I stvar taj dorčak je mi je bio veliki korak ka tome. Ja sad kad jedem ručak i večeru, neko kaže, ja, pa ti si gladna. Ja pojedem dva konkretna obroka, meso i, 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 povrće jel salata sa puno mesa i puno salate. Znači, ja nisam gladna, ja ne trpim glad, ja ne mogu biti gladna. I to je meni bilo bitno. A, to mi je nešto što mi je prije bilo. Jel, ja sebi napravim nešto zdravo, meni se to ne ide, ne mm -hmm. puno ostanem gladna i logično ću Ma, ruč, gladna se na svim nivoima i psihičkom i, psihičke, i fizičkom nivou tako, budeš gladna tako da uh, mislim da je ovo jedna tema koja je zaista obimna uh, nadam se da smo bar malo pokrili da, da stvari, jer opet kažem, uh, sam smo veoma nesvjesni uh, da iz ovoga mora stajati puno istraživanje, puno čitanja i uh, ja sam se uvijek smijela ono mi što se prije govorilo probuš kašku, izbaci hljeb i smršat ćeš i za toga se krije taj kalorijski deficit. Samo se to tako govorilo pro jel? Jer mene se misle da postoji neki magični trik. Da, ne, ja nema, še... nema. Nema. Postoji samo isključivo kalorijski deficit. Kako ćete duža kalorijskog deficita je bitno zbog zdravlja, ali mm -hmm, ne zbog mršanja. I zbog održivosti. Tako je. E, tako da to je u stvari jedino što, š, što Ma, ja mogu svijest, da kažem. Svijest, svijest. Svijest o tome šta unosimo, koliko je bitno šta unosimo, kako to potrošimo i... Uh, izbor namirnica je jako bitan. To bih voljela da ono ljudi zapamte. Ne trebamo ono puno toga izbacivati, ali je jako bitno da znamo kombinovati. Evo rekli smo kako bi trebao treba izgledati jedan idealni tanji, jer znači mi tu ništa skoro nismo izbacili, samo smo malo stvari ubacili, ubacili smo Prominjale tu salatu. tako je. I tu je, mislim, ono što, što se um, kod nas postoji neka predrasuda šta je zdravo, ovo su zdravije namirnice, ovo nisu i tako je to. Uh -huh. A so, ne, nema toga, tako stvari, može biti zavisi kako je napraviš. Plus, e, dosta sam počela da istražujem o homemade stvarima, stvari koje se pravi sve kod kuće. Na primjer, Tibor je sad počeo, ako ne naručujemo taj savor hljeb, da pravi kod kuće. Ja, na primjer, ne volim da mijesim, ne volim, ja volim jako da kuham, ali hljebovi, peciva i to, više volim kupiti. On je to preuzeo. Sad hoćemo da počnemo pravimo svoj saurdov hljeb. Kupili smo jučer uh, ja, teglu, aparaturu. Teglu, da, i uh, rekla sam za 30 tiražna želim KitchenAid mikser, tako da možemo Super. da pravimo. Uh, jer probali smo taj hljeb, sviđa nam se taj hljeb. On pravi sebi bagele, pravi uh, sve što možemo da, domaći. Sam. Sad pravi neke dan njoke, možete i kupnju oke ali ja otkrenem onaj sastav, ono je od pahuljica. Jo, ti se osvijesla toliko stvari na više nivoa, tako da ono nije jedna stvar. Hvala ti puno, Asija. Na podcastu bilo mi je veoma zanimljivo je veoma korisno nadam se da ćemo imati opet priliku da se družimo i hvala tebi što smo me pozvala stvarno je bilo ugodno meni je ovo prvi put da pričam ovako na ovaj način ja isto jako volim puno da pričam a mislim da je hrana takav izvor uh, informacija i tema za da se može toliko pričati o njoj uh, samo volim što radiš na tome da podižeš svijest ali ne kažeš uh, uradite ovako kako ja radim to će vam pomoći to apsolutno nije istina svako treba naći svoj način ali da trebamo poraditi na ishrani, trebamo kao kompletna nacija jer bojim se da i nacija je generacija da, da, mislim da je ovo svjetski generacija problem, da. Ba, ba, mislim strašno je svuda i nedavno sam bila i u hrvatskoj vrlo sličan problem ali eto neki projekt su se već počeli pokretati djeca edukacija ne može samo serviranje informacije ovako ćeš ono što ste vi rekli sad ćeš izbaciti sve zašto i kako ćeš to uraditi to treba naučiti edukacija mm. je ključ Uh, zapratite onda Asio na Instagramu, Mrvica zdravlja, zaista je veoma inspirirajuće i veoma uh, korisno. Opet, sviđam se si to što sam rekla, nikad ne kažem, mislim da je ovo veoma osjetljiva tema, uh, zato što uključuje psihički faktor. Je. I uh, mislim da se vrlo lako može upast neku zamku i restrikcije i uh, opterećenja. Što može biti još gore. I zato je meni veoma teško pričati o ovom, zato sam htjela da je neko stručan, Uh, dođe i ispriča na tu temu, a ja ću onda i neku svoju stranu priče ispričati u nekom idućem podcastu. Hvala ti puno. Hvala <laughs> tebi. Uh, ništa, vi možete da uh, ocjenite ocijenite ovaj podcast na svim podcast platformama i napišite svoje mišljenje u komentari na YouTube-u. Pretplatite se na kanal i mi se vidimo u idućem Hvala. Ćao.